Pa da, evo dakle, festival Vještine za život, danas ga najavljamo povodom svjetskog dana vještina mladih. Skupili smo zaista veliki reprezentativan broj partnera, organizatora, pokrovitelja, dakle s nama su i dakle, uz naši Savez izvođača Hrvatske i civilna zaštita, Hrvatski crveni križ, Središnji državni ured za demografiju i mlade, Hrvatska gorska služba spašavanja, Hrvatska zajednica tehničke kulture, brojni drugi partneri. Ono što je bitno, dakle, pokazati što su to vještine za život, zašto su one danas važne, izuzetno važne pogotovo za djecu i mlade. I u sklopu cijele te priče održat ćemo prvi festival Vještina za život, prvi takve vrste u Hrvatskoj, a i šire, evo već kroz dva tjedna u srcu Like, u Lovincu, od 29.7. do 1.8. Svi su dobro došli. Nije, piše se u Pa tako je, mi smo ovdje pokrovitelji, naravno Savez izvođača Hrvatske je nama jako značajan partner, upravo iz razloga što veliku pažnju pridajemo mladima i svemu onome što je za mlade bitno. Poznalo i podržalo ovu aktivnost koju je osmislio Savez izvođača Hrvatske. Aktivnost držimo da je vrlo značajna s obzirom da educira ili priprema našu djecu, mlađu generaciju za nekakve izazove u životu. Već istinski živimo upravo ono što proklamira i festival Vještina. Lako, znači, prije svega moram izraziti zadovoljstvo što se okupio ovako jedan lijepi zbor partnera, jer ovo je jedna predivna priča, čim pričamo o mladima, o vještinama, a kad dodamo tome vještine za život, svi smo izuzetno sretni što možemo dati svoje vrijeme i ukazati na određene stvari. Iz onog aspekta kako svaka od ovih organizacija ima sudjeluje to vidi. HGSS će definitivno podijeliti svoja znanja. Izviđačima, inače izviđači su naša članica od 2020. godine, što su posebno ponosni jer oni rade sjajan posao. Što smo došli do ovog koraka i što upravo lanciramo na Svjetski dan vještina mladih Ujedinjenih naroda našu zajedničku novu kampanju Vještine za život, putokaz za bolji svijet.